Poštovani slušatelji i gledatelji Podravskog radija, dobar vam dan u ovoj tjednoj emisiji Pitali smo. U studiju Podravskog radija lijepo pozdravljam i našeg današnjeg gosta, predsjednika Vatrogasne zajednice grada Đurđevca, gospodina Alena Škudar. Gospodine Škudar, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu i pozdrav vašim slušateljima i gledateljima. Evo, znamo da dolaskom proljeća i lijepog vremena zapravo započinje ta sezona čišćenja poljoprivrednih i drugih površina, vrtova, okućnica i građani tom prilikom spaljuju biljni drugi otpad na otvorenom prostoru, čime se naravno stvara dodatna opasnost od širenja požara. To će biti glavna tema o kojoj ćemo, o kojoj ćemo govoriti. Spomenut ćemo i donošenje plana motranja i obhodnje, sudjelovanje vatrogasne u ovoj izbjegličkoj krizi ali idemo prvo na ovu o, važnu temu dakle da. evo sukladno ovome što o, građani trebaju znati prilikom spaljivanja evo da znači dolaskom lijepog vremena i sušnog razdoblja građani kako ste i spomenuli vrše čišćenje okućnica polja i, i sličnih stvari i s samim time pojavljuje se i mogućnosti nastanka požara otvorenog prostora e, prošle godine da na odmah napomenem znači Uh, imali smo 50 požara otvorenog prostora, što je u skladu sa, sa nekom statistikom iz svih prijašnjih godina. Dok, početka, do, do današnjeg dana ove godine, imamo već do sada 15 požara otvorenog prostora, što je, što je dosta uvećanje u odnosu na neke prošle godine, ali se uvećanje tih požara vidi i na području naše županije, tako da nije samo na području naše zajednice i našeg požnog područja Đurževac što se tiče požar, što se tiče spaljivanja biljnog otpada bitno je napomenuti da prvenstveno se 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 predlaže da ljudi vrše kompostiranje biljnog otpada ali ukoliko to nisu mogućnosti ili znamo i svi da nam je lakše spaljivanje vršimo znači spaljivanje otpada Nekog okvirnog perioda gdje zabrana spaljivanja ne postoji. Međutim, postoje neke mjere kojih se ljudi moraju pridržavati prilikom, prilikom samog spaljivanja i, i da, se, da se znači smanji, smanji mogućnost nastanka požara, širenja požara. Da. Koje su najveće greške koje zapravo ljudi rade? <clears throat> E, znači grešak ljudi su te da sami znamo da bolje gori ukoli, dok puše vjetar i, i onda ide opaliti. Ali to je najveća greška. Znači, naj, e, Strogo se zabranjuje spaljivanje i paljenje e, korova za, za vjetrovita vremena jer s time pospješujemo gorenje i lako se može proširiti uh -huh. na, na okolo objekte. Bitno je da prilikom kad hoćemo kad, kad kad vršiti spaljivanje biljnog otpada da uh, u sebe da, da ukoliko je to moguće ne radimo to sami da uvijek neko bude uz nas mm -hmm. uh, i bitno je da bude to punoljetna osoba uh, moramo se i uh, pripremiti kod spaljivanje znači da imamo kod sebe neka priručna sredstva za gašenje požara ukoliko ne možemo imati vodu ili, ili nešto slično mm -hmm. moraju biti pijesak početni aparat za gašenje požara i neke, neke slične stvari tako. I vatrogasci na brzom biranju na mobitelu, vjerujem. Tako da. je, i mobitel, mobitel je jedna od obveznih stvari koje bi trebali imati kod sebe. E, I prije, još sam zabrala napomenuti, prije samog spaljivanja bitno je da i obavijestite okay. nadležnu vatrogasnu postrojbu e, na broj 193, mm -hmm. i da, e, da objasnite, da rećete znači, lokaciju na kojoj se vrši spaljivanje i da objasnite o kojem se vrsti biljnog otpada radi jer evo ja naša javna vatrogasna postrojba ima e, kamere i motrimo znači dosta veliki krug grada i možemo vidjeti e, vidjeti možda vašu lokaciju gdje spaljivate i predložiti vam da li to da vršite tu ili ne kakva je navika ljudi javljaju li vam zapravo prije spaljivanja upravo to E pa da, znači ovom promocijom i preventivnim djelovanjem ljudi su ljudi su sve više počeli nas obavještavati obještavati da će da će vršiti spaljivanja. Okay. U većini slučajeva ta spaljivanja mi dopustimo da se, da se naprave dok da, ako se radi o nekoj većoj količini otpada ili moramo nažalost zabraniti to. Okay. E tako. Recite znamo da evo isto podliježe odredbama Zakona o šumama i odlukama o spaljivanju korova i biljnog otpada koju donose i gradovi općine, ali i same županije. Tu postoje i kazne određene, je li tako? Da, od, od strane Hrvatske vatrogasne zajednice uh -huh. i države propisane su i kazne za neodgovorno ponašanje. Tako da ukoliko se, ukoliko se namjerno izazove požar kazne se kreću od 15 do 150 tisuća kuna. Uh -huh. Čak imamo i kaznu zatvora od, od, šest mjesec, od 60 dana. Dok, ukoliko se izazove požar iz nehaja, kazna je od 2 do 15 tisuća kuna. Nije malo. Nije malo, da. da. Tako da, da treba se poštivati mjere. Da, evo, budite odgovorni pri ispaljivanju otpada no. u svakom slučaju. Evo, gospodine Škudar, da prijeđemo na drugu temu. E, rekli ste da je u planu donošenje, to jest treba se donijeti plan motrenja i obhodnje. O čemu se radi? E, znači, grad Đuževac ima u planu donijeti plan motrenja i obhodnje e, za mjesta koja su pod povećanom opasnošću od nasaka požara, poput Đuževacih pijesaka, mm -hmm. park šume, borik i slično. E, nositelj, nositelj, toga plana je vatrogasna zajednica grada Đurđevca, gdje, u kojoj su uključena i sva dobrovoljna vatrogasna društva iz, e, sa grada, njih devet, i javna vatrogasna postroba Đurđevac. E, e, sredstva, sredstva namjenjena za, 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 taj plan i opremu e, su, su financirana od vatrogasna zajednice grada, tako smo imali znači, prije nekoliko dana podjelu opreme uh -huh. bazirali smo se baš na opremu koja, koja će služiti za gašenje požara otvorenih prostora koji, gdje su zadužili znači sva, sva naša vatrogasna dobrovoljna vatrogasna društva uh -huh. i zajednice to su sve osposobljeni ljudi koji su prošli barem osnovne tečeve za gašenje požara I, i ukoliko radite znači ukoliko spaljujete u, nek, u našim e, selima, znači prigradskim naseljima, imate osobu koja je zadužena, koja je zadužena za, za to, znači u, u društvu. Evo e, moramo reći da će se isto zapravo donijeti na e, sljedećoj sjednici gradskog vijeća idućeg petka. Tako da, tako. na sljedećoj sjednici se donijeti taj plan. Okay. Evo e, recite nam još za kraj, e, rekli ste u početku prije nego što smo krenuli sa snimanjem emisije da vatrogasna zajednica i grada Đurđevca također sudjeluje i u ovoj izbjegličkoj krizi. Znamo da je e, nedavno u Đurđevac, u Hotel Picok e, stigao određen broj ukrajinskih izbjeglica. Evo na koji način vi sudjelujete u tome? Tako je, znači kao i sve vatrogasne organizacije i županije, tako i naša vatrogasna zajednica grada, predvođena javno vatrogasnom postrojbom, sudjelujemo u uzbrinjavanju i prijevozu izbjeglica sa mađarsko-ukrajinske granice i mađarske granice. Do sada smo imali, evo, u tijeku je drugi prijevoz izbjeglica, Vrše se kombi vozilima, znači djelatnici javne vatrogasne postrojbe i, i znači, pripadnici vatrogas grada đurđevca Pomažu pri transportu, pri smještaju i pri osiguranju tih znači nesretnih ljudi. do dosad smo ih vozili u hotel pico đurđevac Dakle, vatrogasci su spremni na sve situacije. Da, moramo biti. <laughs> da. Imate li još ovu poruku za kraj za naše slušatelje i gledatelje? Evo za kraj. E, poruka ukoliko dođe do požara prvo obavijestite nadležnu vatrogasnu postrojbu na broj 1,93 recite nam svoju lokaciju, dobro znači jer vatrogasci koji dežuraju, znači to može biti lokacija koja nema, znači ulica broj, znači to može biti vinograd polje, mhm. objasnite to bolj, dobro svoju lokaciju, a ukoliko ne možete objasniti dođite na, na prvi javni put i pričekajte vatrogasce. I evo ja, toliko od mene samo odgovorno, da. Da, samo odgovorno. <laughs> hvala vam, evo gospodine Škudar, hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji. E, danas je s nama u studiju bio predsjednik vatrogasne zajednice grada Đurđevca, Alen Škudar. Govorili smo e, o planu donošenja motrenja i obhodnje, o sudjelovanju vatrogasne zajednice grada Đurđevca u izbjegličkoj krizi, ali i dali nekoliko savjeta na koji način odgovorno spaljivati otpad. Do iduće nedjelje lijepi vam pozdrav.